večeras nam nema Jelene. Ona je u Italiji na konferenciji. Znanstvenici vole ići na konferencije, tamo mogu izmjenjivati ideje sa svojim kolegama. Znanstvenici vole raditi i neke praktične stvari. Toliko praktične da ih netko poželi i kupiti. I nije to od jučer. Galileo Galilei napravio je teleskop. Prilično praktična stvar. Nikola Tesla imao je brojne izume, brojne patente. Novac koji je zaradio ulagao bi u daljnja istraživanja. Albert Einstein nije bio praktičan kao Tesla, bio je teorijski znanstvenik, ali također je imao brojne patente. Jedan od njegovih patenata bio je i sustav za hlađenje u hladnjacima, onakvima kakve imamo u svojim domovima. Svi znamo i za Marina Soljačića, našeg znanstvenika na MIT-u. On je ostvario Teslin san, bežični prijenos električne energije. Upravo o ovakvim stvarima govorimo večeras, o komercijalizaciji znanosti. Pogledajmo prvu priču. Za otkrivanje patogena, virusa i bakterija ili pak tumorskih stanica danas postoje mnoge metode, od biokemijskih analiza, sekvencioniranja DNK i RNK do spektrometrije masa. Neke od njih, poput sekvencioniranja DNK, vrlo su precizne, no skupe i spore. Biokemijske su analize pak brze, ali nedovoljno precizne. No, prije nekoliko godina pojavio se Rapid Cell, inovativna metoda za ubrzanu detekciju tumorskih stanica i patogenih mikroorganizama. Razvili su je znanstvenici Instituta Ruđer Bošković u suradnji s kolegama sa Zagrebačkog prehrambeno-biotehnološkog fakulteta pod vodstvom doktora Marija Cindrića. U konačnici, kada bismo išli to baš do kraja pojednostavljivati što i radimo, to radi na takav način da nam netko dostavi uzorak ili ga mi pribavimo iz bolnica. Znači, ne radimo sa individualnim pacijentima, što znači da je ideja da ljudi ne dolaze kod nas u laboratorij sa svojim uzorcima. I nakon toga, u roku od jednog dana, mi iz tkiva ili iz nekog fiziološkog uzorka, primjerice iz neke ljudske ili može biti životinske izlučevine ili nakupine stanica koja je uzgojena ili uzeta iz brisa, ustanovimo o kojoj vrsti tkiva se radi i od koje vrste se radi, te od koje podvrsti vrste ako se baš zainatimo. Razvoj same ideje počeo je prije 15 godina uz financijsku pomoć iz programa agencije HAMAG Bicro. Ideju i metodu zatim su patentirali te iz fondova Europske unije dobili 5 milijuna kuna za njezino daljnje razvijanje. Nakon što je završilo financiranje od sredstava Europske unije, krenuli smo dalje komercijalno razvijati cijeli postupak koji je uspješno zaživio kroz komercijalne aktivnosti na domicilnom institutu, znači Institutu Ruđer Bošković. Ali ono što bih htio istaknuti, izuzetno teško i nepovoljno u Hrvatskoj vršiti komercijalizaciju, specijalno unutar znanstvene zajednice, jednostavno zato što nema programa koji su prilagođeni samim znanstvenicima. Dr. Cindrić kaže da država ne podupire dovoljno poduzetničku klimu, te da je veoma pasivna kad je riječ o tome. Iako je Europska unija unutar svojih programa potiče poduzetništvo, novac koji dodjeljuje zbog tromosti našeg sustava raspodjeljuje se presporo da bi se stvorila snažnija poduzetnička klima. Prvenstveno tu mislim na brzinu registracije firme, brzinu odnosa između primjerice instituta, sveučilišta i samog znanstvenika. Brzina koja je vezana uz prijave razno raznih projekata. Brzinu na kraju krajeva u kanaliziranju novca gdje za zadnje, koliko se sjećam, projektno razdoblje od Europske unije, znači za zadnji ziri odluke, znači od prijave projekta pa do nakon toga, do znači samog financiranja su trajale godinu i 4 mjeseca, ako se ne varam. Znači, kada bi se sva ta razdoblja smanjila, tada bi definitivno znanstvenici bili u povoljnoj poziciji da idu putem komercijalizacije. Ipak, unatoč svemu, dr. Cindrić i njegov tim razvijaju nove ideje. Ovaj put odnose se na 3D printanje i razvoj plastike za 3D printere koja će biti tržišno konkurentna. Nadam se da ćemo i dalje moći govoriti u jednog dana u širem panelu gdje će se okupiti 10 ili 20 zainteresiranih, u ovom slučaju već gospodarstvenika, koji su povezani sa ostvarenjem svoje ideje od znanosti do komercijalizacije, a ne da ćemo moći govoriti o par izdvojenih slučajeva koji su više nastali iz nekakve doze kaprica ili tvrdoglavosti. Okay.
O komercijalizaciji znanosti razgovaramo s profesorom doktorom Stipanom Jonjićem s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci. Dobro večer. Dobro večer. I s doktorom znanosti Hrvojem Fulgozijem s Instituta Ruđer Bošković. Dobro večer. Dobro večer i hvala na pozivu emisiju. Hvala vama što ste došli. Možemo možda za početak prokomentirati kratko ovo što smo vidjeli. Imali ste neke komentare tijekom razgovora. Hrvoje, si htio nešto reći? Pa hvala što ste mi dozvolili da prvi govorim. Mislim, ja dobro poznam Marija i on mi je jako puno zapravo pomogao. Vjerovao ili ne, on sigurno ne zna za to da mi je neposredno pomogao da dođemo do ove komercijalizacije o kojoj ćemo večeras pričati. Zato jer mi je u jednom trenutku prije par godina na Institutu Ruđer Bošković rekao prilično zabrinuto i ovako malo uzrujeno, rekao je: čuj Hrvoje, nemoj nikad ništa patentirati u Republici Hrvatskoj. I dao mi jednu važnu poruku tada da se ne upuštam ako u budućnosti budem komercijalizirao, da prvo ako nešto budem imao, da ne idem putem da pokušam to odmah patentirati. Tako da mi je Mario tim savjetom neobično pomogao u ovoj priči. Ja se nadam da će ovakvih savjeta korisnih i namjeravanih ili ne biti u ovoj emisiji. Profesore, možda za početak samo da nekako približimo i meni, koji sam nekakav teorijski znanstvenik, ali i našim gledateljima, što je zapravo komercijalizacija znanosti? Da, zapravo ja o tom pitanju razmišljam na dva načina. Jedno je akademsko poduzetništvo, gdje recimo ja spadam više nego u komercijalizaciju, što podrazumijeva znanstvenici prijavljuju znanstvene projekte, rade znanstvena istraživanja, ali u datom momentu oni moraju biti i poduzetni. Znači oni moraju aplicirati na što više projekata, stvarati resurse koji će osigurati novac za plaću ljudi i poboljšiti uvjete. Nekad su ti poslovi jako teški, tako da zapravo idu na štetu temeljne ideje istraživanja, ali u konačnici to se mora dogoditi. I to, rezultat toga nije nekakav profit, ali je sve drugo što je potrebno za očuvanje sustava. Tako da akademsko poduzetništvo nije manje važno od komercijalizacije koja podrazumijeva nekakav profit per se. Komercijalizacija bi značila zapravo ako vi imate nekakav produkt ili nekakvu metodu ili nešto što ima tržišnu vrijednost, da je onda treba provesti kroz instance koje bi to nešto, produkt, lijek ili ideju doveli do prepoznatljivosti na tržištu i onda nosilo profit. Dakle, dvije su osnovne razlike i ja osobno mislim da nama na sveučilištima više paše ovo akademsko poduzetništvo, jer mi moramo sami puno učiniti kako bi stvorili resurse, ljudske i druge, da bi sveučilišta, instituti radili bolje. Hrvoje, situacija sa institutima, slažeš li se s ovim ili možda misliš da bi na institutima mi nekako mogli i u ovu drugu? Mislim da je presudno bilo da je na institutu, ja ću govoriti konkretno za Institut Ruđer Bošković, tamo radim i zapravo ovo što je, o čemu je tema ove emisije s moje strane, je zapravo nastalo kroz napore Instituta Ruđer Bošković da razvije sustav koji će omogućiti znanstvenicima da od svoje ideje dođu do nekakvog komercijalnog proizvoda i nečega što je zanimljivo za tržište. Taj sustav je na Ruđeru dobro uspostavljen, barem sam se ja tako sada uvjerio. Ja sam doduše sudjelovao djelomično u uspostavi toga sustava. Tijekom prošle godine smo imali niz zaista izvrsnih radionica na institutu u vezi komercijalizacije znanja, gdje smo imali izvanredne inozemne konzultante koji su nam prenijeli vrlo vrijedna znanja kroz puno, mislim da je bilo 9 radionica, ja sam na svima bio i puno sam naučio i zapravo sam kroz te radionice iskristalizirao ideju koja će proći na tržištu od one koja neće proći na tržištu. Mnogi od nas imaju ideju da je ono što rade zanimljivo za tržište, a u konačnici onda ispadne da i nije baš tako. Još jedna stvar u kojoj sam ja imao komparativnu prednost možda pred drugima,
da ja već godinama, zaista dugi niz godina, radim sa realnim sektorom u Republici Hrvatskoj, sa jako puno vrlo, vrlo uglednih hrvatskih i velikih kompanija. Sam imao kontakte i radili smo za njih određene studije i tako. Tako da sam dobio jedan dojam što zapravo i na koji način razmišljaju ljudi koji žive i rade isključivo na tržištu. Profesor Jonjiću, situacija je takva da mi, ovo što ste spomenuli, mi radimo dosta u svoja istraživanja koja su dosta zahtjevna. Ako ljudi žele biti kompetitivni, to je stvarno strašno puno odricanje. Može li znanstvenik se baviti čak i ovim akademskim poduzetništvom, i kako da ne zapostavi svoj ovaj istraživački rad? Da, to je... Kako to uskladiti? To pitanje se kod nas često povlači. Neću ni pitati gdje je tu obitelj u toj... Prije svega, mislim, znanstvenik koji radi u nekom području i radi kompetitivno, znači nekako radi znanost na svjetskoj razini, on istovremeno, osim što nešto istražuje, to nešto može potencijalno biti interesantno za nekakvu komercijalizaciju, on istovremeno obrazuje novi kadar, mlade znanstvenike, i vrlo je teško, vrlo je zapravo bilo pogrešno razlučiti nekakve nastavne aktivnosti, u užem smislu te riječi, od šire znanstvene aktivnosti, uključujući i translaciju toga što netko radi u nešto što ima, što miriše za, ima komercijalni tržišni kapacitet. Tako da ja mislim da su to isprazne priče, da neki nastavnici ne mogu raditi znanost jer su oni opterećeni u nastavi i vice versa. Naravno, tu postoji niz stvari koje je kolega spominjao, koje društvo, sveučilišta, instituti mogu napraviti. Oni mogu napraviti kvalitetne urede za transfer tehnologije sa kompetentnim ljudima koji će pomoći raditi znanstvenicima poslove koje ne znaju, za koje nisu kvalificirani. S druge strane, postoji šansa i krajnje vrijeme i u ovom društvu da se napravi, da se taj rad prizna. Jer ponekad imate dojam da se znanstveni rad je kao nekakav sporedan posao. On se u nekakvoj satnici ne računa, što je apsurd par excellence, jer vi potrošite sate i sate razgovora sa ljudima, sa doktorantima, postdoktorantima, s kolegama itd. Tako da ja mislim da, to ću govoriti cijelo vrijeme. Ja mislim da zapravo razgovarati o komercijalizaciji znanosti je izlično ako nemamo kvalitetnu znanost. Znači, komercijalizacija ili nekakva tržišna orijentacija može nastati iz nečega što je nastalo kao produkt znanstvenog istraživanja. Znanstvenici više ne moraju o tome voditi brigu. Oni mogu nastaviti dalje razvijati neku svoju ideju, a i mogu postati biznismeni koji će to raditi. Ali, kažem, nema uspješne komercijalizacije znanosti u sredini koja nema uspješnu znanost. To je moja teza koju mislim da nije teško braniti. Možda samo da spomenemo, dakle, u onom sljedećem koraku, nakon što imamo nešto što se može komercijalizirati, utvrdimo da možda postoji tržište za to, nekad se kreće u otvaranje, prije su bile popularne spin-off kompanije, danas su možda nešto popularniji start-upovi. Kako je vaše mišljenje o tome? Zapravo je to samo schematika. Spin-off, ja sam to na neki način pitao moje projektne menadžere da mi pojasne tu razliku i oni su to lijepo učinili. Spin-offovi su, kao što znate, dakle, nekakve firme koje su nastale, iznjedrene su iz institucije, sveučilišta, instituta, neke druge organizacije i slično. I to sveučilište, ti instituti, odnosno te organizacije, imaju i vlasničku strukturu u tom spin-offu uz istraživače. Dok ove start-up ili inicijalne kompanije, one su opet mogu zasnovane biti na nečemu, nekom patentu, na nekoj ideji. Oni zapravo u pravilu traže financijera direktno i oni su u tom smislu, ajmo reći, slobodniji, ali u principu nema velike razlike. Ono što postoje interesantno, menadžer su mi rekli, da recimo znanstvenici vrlo često nisu dobri
dobre vođe u tim spin-off kompanijama, jer oni su opterećeni s nekim drugim stvarima i nekad imaju krive ideje kad je u pitanju posao. Da, dok, recimo, su puno bolji u kritici toga, u, recimo, kao znanstveni savjetnici i sl. Tako da, nadzorni odbor bi mogli reći. U nadzorne odbore, da, da. Znanstvene odbore, savjetodavne odbore, ali u principu se svodi na isto. Da, jer ona priča da, mislim, znanstvenik nikad u pravilu ne razmišlja da radi nešto da bi se komercijaliziralo. Nastane nešto. Mislim, primjer je, mi smo istraživali jednu sasvim drugu stvar, interakciju jednog imunog receptora i proteina i napravili antitijelo na taj protein, vrlo važno, pokazalo se da je jako. I zapravo to je bila osnova za spin-off kompaniju sa jednim sveučilištom u Izraelu. Hrvoje, planiraš spin-off ili nešto takvo? To će u svakom slučaju ovisiti o interakciji nas u mojem timu i laboratoriju sa Institutom Ruđer Bošković. Mm-hmm. Kako ćemo to dalje razvijati zajedničkim nekakvim i snagama i interesima. Ovo je bilo jedna situacija u kojoj smo zapravo s moje strane isprobali kako to funkcionira na jednom relativno jednostavnom primjeru. Naravno da bi želja bila da probamo to dalje razvijati, ali jednim, ajmo reći, logičnim tokom, jednim korak po korak pristupom gdje ćemo vidjeti da institut što manje financijski opteretimo. Ovako, ono što mi je zanimljivo, ono čime se ti baviš je nešto što smo mi učili u osnovnoj školi. Fotosinteza, ugljikov dioksid, voda stvaraju šećer uz pomoć svjetlosti sunca. Međutim, to je nešto čime se bavi ozbiljni znanstvenici. Gdje je taj korak? Što je to što je u fotosintezi zanimljivo tebi? Da, mi smo zapravo u prednosti što radimo na jednom procesu koji je temeljni autotrofni proces na Zemlji. I kao što si rekao, fotosinteza je tematika koja se obrađuje već u osnovnoj školi, u osnovnoškolskim udžbenicima, što je i u redu, s obzirom na važnost fotosinteze na život na Zemlji. Ne samo da fotosinteza proizvodi hranu koju jedemo, znači kao primarni proces, nego i ima veliku ulogu u izmjeni plinova u atmosferi. I sada u kontekstu klimatskih promjena jako puno se razgovara o tome kako će izgledati biljke budućnosti, na primjer, da li nam trebaju otporni usjevi, da li nam trebaju biljke koje imaju veću asimilaciju ugljičnog dioksida i veću proizvodnju biomase. I tu smo mi napravili jedno važno otkriće. Jedan iskorak. Jedan važan iskorak. Spomenut ćemo sad to, dakle, otkriće o kojem govorimo, bilo je vezano za trola. Trol nije onaj internetski trol koji nam kvari rasprave na našim društvenim mrežama, nego je trol jedan protein koji je izuzetno važan za fotosintezu. Pogledajmo priču. Sredinom 1990-ih, radeći na doktoratu u Minhenu, dr. Hrvoje Fulgozi otkrio je zanimljiv tilakoidni rodanazi sličan protein, koji je nazvao trol. Riječ je o proteinu koji se nalazi u biljnim kloroplastima, u tilakoidnim membranama, a ima važnu funkciju u fotosintezi, odnosno u procesima prijenosa elektrona. Istraživanje trola nastavio je i nakon povratka na Institut Ruđer Bošković. U modelnom organizmu, biljci Arabidopsis thaliana, pronašao je gensku sekvencu proteina, a onda je njegov tim konstruirao biljne mutante. Tada je objavljen taj protein sa svojim karakteristikama, te biljke koje nemaju te proteine, odnosno takozvane knockout biljke. Tijekom godina smo u laboratoriju napravili nekoliko mutanata, isti soj Arabidopsis, ali različite domene tog proteina su u tim biljkama mutirane ili izrezane. I na taj način možemo proučavati funkciju samog proteina, njegove interakcije s drugim proteinima. Kao što smo spomenuli, trol direktno utječe na smjer prijenosa elektrona koji nastaju fotosintezom, te tako utječe i na usmjeravanje energije proizvedene fotosintezom.
preferencijalni put gdje energija odlazi je sinteza raznih spojeva vezano uz metabolizam same biljke, odnosno proizvodnju šećera, hrane za biljku, i to putem interakcije trola i enzima feredoksin NADP oksidoreduktaza. To je ključan enzim koji raspoređuje elektrone nastale fotosintezom u razne puteve u stanici, odnosno u kloroplastima. Uočeno je da kod biljaka s trolom raspodjela elektrona nije nasumična, nego trol pričvršćuje feredoksin NADP oksidoreduktazu na membranu i direktno njemu predaje elektrone. Kada nema trola, biljka i dalje raste, ali ta predaja elektrona nije toliko usmjerena na taj enzim. Odnosno, enzim nije prišvršćen na membranu, nalazi se topiv u stromi i može sudjelovati u raznim drugim reakcijama, znači ne samo u proizvodnji hrane za biljku, nego i recimo detoksifikaciji samih biljaka. Osim toga, otkriveno je da biljke mutanti koje nemaju trol mnogo bolje podnose stres, poput jake rasvjete, nedostatka vlage i sl. U slučajevima stvarno intenzivnog stresa često se dešava da kisik prima elektrone i nastaju reaktivne kisikove vrste. Znači, kisikovi radikali koji su štetni kao i za ljude, kao što znamo, tako i za biljke. Doduše, kao i sve u prirodi, ništa nije bez veze. Oni nisu samo štetni, oni su i signalne molekule i stoga su važni, ali sve ovisi o količini i omjerima. Uočeno je da biljke koje nemaju trola puno uspješnije detoksificiraju takve kisikove radikale. No da bi se ovakva istraživanja uopće mogla provoditi, bilo je potrebno proizvesti antitijelo za trol. Tako su na Ruđeru razvili biotehnološki proces s pomoću kojeg su imunizacijom zečeva proizveli veliku količinu antigena za protein. Znači, zec primi protein kao strano tijelo, stvori na njega antitijela, mi uzmemo njegov serum i taj serum prepoznaje specifično protein trol. I to ne samo u Arabidopsisu iz kojeg smo ga mi uzeli, nego još i u ostalim biljnim vrstama. Budući da nitko do tada nije uspio razviti antitijelo na trol, na Ruđeru su odlučili svoje znanje komercijalizirati. Sada antitijela prodaju, a daljna istraživanja procesa fotosinteze mogla bi ubrzati razvoj biljaka budućnosti, otpornih na stres, te na kraju donijeti napredak u poljoprivredi. Ovo stvarno lijepo izgleda. Treba li još nešto dodati? Hvala. Pa treba dodati da je zapravo laboratorij nastao dugogodišnjim sistematskim radom upravo na toj tematici. Znači, mi smo sistematski slijedili trag trola, mm-hmm, da bi došli do toga da se ne nađemo u situaciji da imamo u tako jednom, ajmo reći, konzervativnom procesu pogrešku nekakvu u istraživanjima koja bi nas mogla, ajmo reći, skupo koštati, mm-hmm, znanstvene reputacije. Dakle, mi smo prvo postavili izuzetno temeljiti temelj ovih istraživanja prije nego što smo se odlučili samo antitijelo plasirati na tržište i zapravo omogućiti drugim znanstvenicima da istražuju ovaj proces. Ujedno smo se čuvajući, ajmo tako reći, taj biotehnološki proces kojim smo proizveli taj protein. Ja sam imao jako dobar feedback, povratnu spregu, ispričavam se, od kolega znanstvenika koji se bave sličnom tematikom u svijetu. I oni su mi na uglednim konferencijama rekli da mi isto radimo na trolu, ali trol je tvrdorah. Rekli su to jednim drugim rječnikom i ja sam znao što oni pod time misle.
Naime, nitko nije zaista uspio proizvesti rekombinantni dio tog membranskog proteina da dobe antitijelo o kojem smo pričali, jer je to antitijelo ključ za daljna brojna biokemijska istraživanja. Mi smo na jedan suptilan ili manje više suptilan način čuvali antitijelo. Svako nas je mogao pitati antitijelo. Mi smo bili voljni poslati antitijela kolegama na upit. Međutim, oni su se odlučili da će raditi neke druge stvari i tako su nama omogućili da mi kroz 10 i više godina na neki način čvrsto označimo to područje kao nešto naše gdje smo mi kao mala grupa ostali kompetentni u svijetu. Vi znate da mi imamo male grupe, relativno malo financiranja. Ovo je sve financirano novcima Hrvatske zaklade za znanost. Nešto malo prije toga Međunarodnog centra za genetska istraživanja i biotehnologiju. I u takvom okružju mi smo morali ostati kompetitivni. Danas u svijetu velike grupe jednostavno ne pregaze. Slušam te ovako, razmišljam se istovremeno, jel se žališ ili hvališ, vjerojatno i jedno i drugo. Ali dobro, neću sad ulaziti u to. Hvala ti što si naglasio još jednom ovo koliko je važno zapravo da znanstvenici odlaze na konferencije i to što Jelene danas nema. Nadam se da će njoj to biti korisno i njezinim kolegama. Profesor Joniću, imali ste neka pitanja za Hrvoja? Možda ne pitanje, nego sugestije. Naime, dok sam čitao malo, vidio sam da su kolege napravili poliklonski serum na taj rekombinantni protein u kunića, što je naravno dobro, ali recimo, oni pretpostavljam planiraju to patentirati i slično. Ja predlažem da i mi napravimo u našem laboratoriju, mi to radimo najbolje u ovom dijelu, vjerojatno i u Europi, monoklonsko protutijelo koje onda mogu sekvencirati varijabilni dio i onda zaštiti sve skupa, jer ako ste napravili to u kuniću, onda ćemo mi napraviti u mišu i napravit ćemo hibridom. Monoklonsko antitijelo koje produciraju stanice koje su besmrtne, znači možete toga imati koliko god hoćete i onda možete naravno stvarno razvijati nešto što će imati puno jači komercijalni potencijal od seruma. Serum je teško ponoviti. Nekad su dobri, nekad su loši, ovisno o kakve su životinje i sl. Hvala na sugestiji. Znam za te ajmo tako reći, moguće krive poteze koje bi mogli mi povući u budućnosti sa tim poliklonskim antitijelom. Međutim, naš proizvod je komercijalizira ili u svijetu prodaje jedna od najjačih, možda i najjača kompanija švedska koja je u biljnom svijetu, biljne molekularne biologije i biokemije takvo ime da jednostavno kad vi kažete da vam Agrisera švedska, moram joj malo reklamirati, kad vam kažete da vam Agrisera prodaje to po cijelom svijetu, onda je to i velika referenca ujedno i da smo napravili kvalitetna istraživanja. Jer da bi mi došli u njihov katalog, mi smo morali pokazati niz dokaza, predstaviti da to je jedan proizvod koji Ima tržište i koji je visoko kvalitetan. Odlično. Ono što se radi u Rijeci, dakle ne radi se sad od jučer i prekjučer, radi se već desetljećima, to je istraživanje međudjelovanja virusa i imunosnih sustava kod ljudi, vjerojatno i drugih živih bića, ali ovo je medicinski fakultet, pa pretpostavljam da su nam ljudi zanimljivi i modelni organizmi. Što je toliko zanimljivo kod toga, osim samog liječenja, da je moguća i komercijalizacija toga? Naravno, liječenje prije svega. Dobro, opet kažem, mi smo prije svega imunolozi i virusolozi i 90% naše aktivnosti se vrtila oko izučavanja interakcije virusnih proteina, koji neki od njih kompromitiraju imunni odgovor naš, i naših staničnih proteina, receptora na imunnim stanicama. Međutim, vezano uz ovu temu, prije 15 godina
u suradnji sa nekim prijateljima u Njemačkoj, ja sam došao na ideju da mi napravimo nešto što se engleski zove core facility. Hrvatsko bi to bilo kao nekakav resursni laboratorij koji nije, ne proizvodi a priori znanost, nego proizvodi dobra oruđa za znanstvena istraživanja. I tako smo mi počeli zapravo raditi laboratorij za masovnu proizvodnju monoklonskih protutijela koja na virusne i stanične proteine. Prije svega da bi pomogli, da bi time ubrzali vlastita istraživanja, jer masu istraživanja je bilo kočeno zato što ne postoje dobre reagencije da možete istraživati te proteine, detekciju kao u ovom slučaju trola. To bi obično kupovali od znanstvenika izvana i onda da. Ove, nije sve bilo dostupno na tržištu i mi smo zapravo kroz taj, s jedne strane kroz kvalitetna znanstvena istraživanja, mi smo dobili jako puno projekata na tim istraživanjima, a s druge strane razvijajući ove ajmo reći, pragmatične pomagala u znanosti, monoklonska protutijela, mi smo zapravo sebe pozicionirali dvostruko u pozitivnom smislu. S jedne strane smo bili prepoznatljive grupe u području u kojem radimo, a s druge strane smo nudili kolegama u svijetu nešto što zapravo mnogi nemaju. Znači, kvalitetna antitijela, kvalitetne reagencije. I tako je, mi smo taj centar. I sad baš imamo, imamo priču o tome, priču o Centru za proteomiku na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Pogledajmo o čemu se tu radi. Centar za proteomiku osnovan je 2006. godine u sklopu Medicinskog fakulteta u Rijeci. Već u poslovnom planu bilo je predviđeno da ta istraživačka jedinica u nekoliko godina postane potpuno samoodrživa. Nakon 13 godina u centru kažu da su u tome i uspjeli. Možemo definitivno to reći, s obzirom da iza sebe imamo ugovorenih gotovo 15 milijuna eura bespovratnih sredstava za financiranje naših istraživanja. Financiramo se sredstvima nacionalnih, europskih i međunarodnih projekata, te smo jedinstveni zapravo u hrvatskim okvirima kao akademski laboratorij koji se financira isključivo sredstvima projekata, kompetitivnih projekata, te od komercijalizacije istraživanja. Novcem iz projekata financiraju doslovno sve, od plaća zaposlenika, znanstvenika te administrativnog i pomoćnog osoblja do održavanja opreme i potrošnog materijala za rad. Iz njihovih su istraživanja proizašli brojni rezultati objavljeni u vrhunskim znanstvenim časopisima. Neki od njih imaju i tržišni potencijal. Prije svega riječ je o monoklonskim protutijelima za viruse i stanične proteine. Monoklonska protutijela mi smo istraživali u sklopu naših istraživanja interakcije imunološkog sustava i prvenstveno virusa citomegalovirusa i primijetili smo da neki proteini na površini imunoloških stanica su vrlo bitni za prepoznavanje da li je stanica zaražena ili nije zaražena. Na neki način imunološka stanica kao da ima na sebi jednu malu porotu molekula koje razmišljaju kad se sretnu sa stanicom, je li ta stanica dobra, zdrava, kakva treba biti ili je na njoj nekakav problem. Taj problem može biti ili virus, može biti i tumor. I onda recimo te molekule vijećaju i dogovore se da li stanicu treba ukloniti ili ne. Neke od tih molekula pokazali su se vrlo važnima u kontroli tumora. Naime, s pomoću monoklonskih protutijela moguće je blokirati onu molekulu na imunosnoj stanici koja blokira napad na stanicu raka. Protutijela se i dalje razvijaju i istražuju kako bi se imunosni sustav osnažio i uklanjao stanice tumora. Ta protutijela smo razvijamo kao imunoterapeutske pripravke. Međutim, mi imamo i druga protutijela koja su nastala na neki način kao nusprodukt našega rada. Istražujemo različite virusne proteine, viruse varičele, virusa citomegalovirusa, imunološke proteine koje su bitni u imunološkom odgovoru čovjeka, koji su bitni u mišu, jer miš je naš najstandardniji sustav. I kako mi istražujemo, tako stvaramo monoklonska protutijela, dakle protutijela koja prepoznaju točno jednu jedinu metu. Na neki način ta banka je rasla u našem centru. Stoga su banku protutijela odlučili komercijalizirati, pa danas iz centra znanstvenici mogu naručiti točno određeno protutijelo za svoja istraživanja. Dostupna su na prodaju u online katalogu, a kupci su iz cijeloga svijeta. Osim toga, dio protutijela smo i licencirali velikim igračima iz biotehnološke industrije, pa ih oni prodaju putem svojih kanala, a dio protutijela se pokazao interesantnim i kao osnova za razvoj pametnih lijekova, pa smo za 6
takvih protutijela podnijeli niz patentnih prijava i daljnji razvoj i komercijalizaciju tih protutijela radimo putem spin-off tvrtke koju smo osnovali u Izraelu u suradnji s našim partnerima s Hebrejskog sveučilišta. Kako kažu, banka protutijela nus proizvod je njihova rada, no nije i jedini. Tu bih istakla citomegalovirusni vektor, koji je na neki način sublimacija svega onoga što ova grupa radi. Recimo da su godine i godine istraživanja dovelo toga da jako dobro poznamo taj virus i da je profesor osmislio najbolju moguću inačicu virusa koja bi se mogla koristiti kao vakcina jer bi bila dovoljno utišena, bila bi recimo dovoljno sigurna, a mogla bi nositi molekule koje će uzrokovati uspješno cijepljenje protiv različitih bolesti. Sad, to je sve u eksperimentalnoj fazi, da li će na kraju taj virus zaista zaživjeti kao neka tumorska vakcina ili će se razviti kao različite, trenutno ga ispitujemo za različite patogene. U centru ističu da je komercijalizacija u biomedicini vrlo skupa, prije svega zbog patenata. Do sada su u prijave patenata uložili oko 100.000 eura. Naravno da to nije isplativo ako se ne pronađe investitor koji će preuzeti daljnji razvoj i komercijalizaciju istraživanja. Oni su u tome uspjeli, no zapreka je doista mnogo. Definitivno najvažnije reći da u komercijalizaciji sam taj proces od laboratorija do konačnog proizvoda do tržišta je vrlo dug, vrlo neizvjestan, vrlo rizičan i vrlo skup, tako da nema garancije uspjeha. Mi smo proveli niz projekata za koje se pokazalo da jednostavno ne postoji mogućnost daljnjeg razvoja, ne postoji mogućnost komercijalizacije, no to je sve dio posla. A druga skupina prepreka je više administrativne prirode. S obzirom da se na prste jedne ruke mogu izbrojati znanstvenici u Hrvatskoj koji surađuju s industrijom, često smo mi sami morali učiti od nule. Nismo zapravo bili sigurni kako postupati u tom procesu. A to se posebno vidjelo u situacijama kad smo pregovarali sa velikim farmaceutskim tvrtkama, biotehnološkim tvrtkama oko uvjeta komercijalizacije, uvjeta ugovora o licenciranju, kad smo s jedne strane bili mi, a s druge strane veliki, stručni, iskusni timovi pravnika. Ipak, Centar za proteomiku svladao je sve zapreke. Nastavljaju s istraživanjima, a neposredni poslovni planovi uključuju osnivanje spin-off tvrtke, koja će biti prvo biotehnološko poduzeće na području Rijeke. Profesor Jonjiću, što još dodati? Zapravo, ništa posebno. Vrlo jednostavno. Sve se vrti oko uspješne znanosti, oko ideje. A ovo drugo je sve dođe kao nusprodukt. Dakle, kvalitetni projekti, kvalitetni ljudi, njihova edukacija i naravno razvijanje resursa koji mogu pomoći s jedne strane razvoju znanosti, a s druge strane mogu eventualno pomoći i u ovome što mi danas zovemo komercijalizacija, a ja više volim zvati akademsko poduzetništvo još uvijek. Naime, kolegica je u ovom prilogu spomenula, patentiranje je jako skupo, intelektualna zaštita je jako skupa. I s druge strane, mi recimo imamo taj vektor koji je odličan vektor, barem ja tako mislim, ali pristran, ali imamo jako puno problema i vjerojatno ga nećemo uspjeti dovesti do kraja, iako smo potrošili 50-60.000 eura. Na patentiranje. S druge strane, jednostavno smo napravili monoklonska antitijela koja je neko drugi prepoznao da bi mogli imati imunoterapijski učinak i sad razvijamo s njima, sa Izraelcima, kroz tu spin-off kompaniju, odnosno kroz tu akademsku tvrtku, razvijamo potencijalna lijek za imunoterapiju, recimo tumora. Tako da, moja poruka bi bila, ako bilo koja zemlja, pa bi ovako lijepa naša, želi razvijati ovo o čemu mi danas razvijamo, prije svega treba razvijati kvalitetnu znanost. Hrvatska sveučilišta, instituti moraju biti kvalitetni, dobro obrazovati ljude, ali onda najbolji moraju zapravo razvijati pravce istraživanja koji će onda prirodno rezultirati i ovim, pod navodnicima, otpacima koji se mogu prodati i zaraditi nešto. Naime, ne možete ništa sami napraviti, morate biti dio globalnog svijeta, a u globalnom svijetu vi ne možete spin-off kompaniju razviti da postane nova Pliva, nema šanse. Dakle, u datom momentu ćete vi to zapravo nekom ustupiti za nekakve novce, kroz to će i institucija i pojedinci dobiti nove resurse za nove razvoje. I to su prave legende koje su u svijetu poznata. Teška, ista stvar je vjerojatno u tehnici. Ako vi možete razviti prototip nekog
nekog uređaja i slično, to košta par sto tisuća nečega, ali ga ne možete ga razviti do kraja, do proizvoda, opet će se to neki veći igrač uključiti. Tako da, mislim, poštivanje pravila igre koja su globalna, mislim da su da je u ovom području moja poruka što se tiče patenata, to je jako, jako nezgodno, jer mi nemamo, nažalost, tradicije u tome. To je skupo i ja ne znam da li, recimo, država ili netko može u tome pomoći. Masu agencija koje finansiraju znanost, fondacija, ne sufinansiraju takve stvari. Recimo, mi se snalazimo kroz ove nekakve prodaje antitijela i slično, tako da možemo pokriti te. Mm-hmm. Ali ponavljam, poruka je sve u ljudima. Među ljudima koje obrazujete imate oni koji inkliniraju više prema translacijskoj znanosti, neki više prema temeljnim, ali u konačnici oni govore istim jezikom. Isti jezik. I oni mogu, i oni znaju jezik, jer znanstvenici svi na svijetu govore istim jezikom. Tako da, recimo, moje kolege, ove mlađe koji su tu, oni lako komuniciraju sa tim kolegama Izraelom, ja vrlo često ni nemam pojma o čemu zapravo oni na čemu rade trenutno, a stvari idu naprijed. Mm. Hrvoje, prvo pitanje je naravno patentiranja. Jeste li patentirali ovo svoje i koliko je to bilo komplicirano? Može li se to uopće patentirati? Koje je tvoje razmišljanje? Mi smo razmišljali i o toj opciji u vezi ovog konkretnog primjera. Međutim, kao što sam spomenuo, nakon jednog detaljnog razmišljanja o tome koliko bi nas to zapravo koštalo, ne nas, nego Institut Ruđer Bošković i ovog drugog smjera kojeg smo odabrali, a to je da zapravo mi nađemo samo distributera za proizvod koji mi već imamo. Dakle, mi smo se ipak odlučili da ćemo naći distributera za ono što smo mi u Hrvatskoj razvili, logikom da je to što smo mi već u Hrvatskoj proizveli dovoljno jeftino, da tako kažem, dovoljno jeftino da ne bude atraktivno nekom drugome da to krene od nule ponovno razvijati. Dakle, to je bio jedna strateška odluka da mi nešto što već imamo zapravo samo distribuiramo preko vrlo uglednog igrača, ajmo tako reći, po cijelome svijetu. Naravno da je to onda dobitna kombinacija i za nas i za tu tvrtku koja je to odmah prepoznala. Ja se moram stvarno pohvaliti da je nama trebalo dva dana da nam tvrtka odgovori, da su zainteresirani. Čak su nam odmah našem uredu za transfer znanja poslali i neki preliminarni ugovor. Mi smo onda krenuli u neke pregovore i uspjeli smo postići nešto, jedan dogovor koji je svima bio zadovoljavajući i njima i nama. Dakle, mi nismo u ovom slučaju išli u patentiranje zato jer smo procijenili da bi Institut Ruđer Bošković to u ovom trenutku previše koštalo, u budućnosti ne isključujemo mogućnost takve komercijalizacije. Poruka za naše gledatelje i studente i znanstvenike i širu javnost, komercijalizacija znanosti, da ili ne i možda više? Kako je profesor rekao, ovo znanstveno poduzetništvo je također puno ljepši naziv nego komercijalizacija znanosti, jer kad vi kažete komercijalizacija, zvuči previše kapitalistički još. Pa dobro, neki dobro. To i vole, nije sad to. Znam, ali morate gledati opće društveni, morate gledati društveni okvir. I ja imam malo nekakvih i drugih iskustava i u nekakvoj, ajmo reći, politici. Dakle, društveni okvir bi bio ljepše reći poduzetništvo. Moja poruka je da pokušajte komercijalizirati, ali uz brojne savjetodavne, ajmo reći, povratne sprege. Sve koje nam mogu pomoći nešto. Ništa, hvala vam puno na gostovanju. Želim vam puno uspjeha i zbog vas, ali i zbog svih nas u ovim vašim daljnjim istraživanjima i akademskom poduzetništvu. Sljedeći tjedan vraća se Jelena, proljeće vraćaju nam se i ptice selice, a mi govorimo o migracijama ptica i o ljudima koji ih istražuju. I to je to. Pratite nas na YouTube-u, na društvenim mrežama i vidimo se za tjedan dana.